Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Čudesno izbavljenje. Poruka današnje priče je Bog ima plan i uvijek se brine za mene. Zlatni stih nalazimo u Izlasku 14.13. Ne bojte se, stojite čvrsto pa ćete vidjeti što će vam Jahve učiniti da vas danas spasi. Jesi li kada bio na nekom dugom putovanju? Jesi li znao kamo idete? Jesi li imao neki plan u slučaju da se nešto dogodi na putu? Izraelci, Božji narod, krenuli su na takav put prije mnogo vremena. Večernji povjetarac koji je puhao s Crvenog mora osvježavao je umorne putnike. Ašer je jedva čekao priliku da odmori noge koje su ga boljele. Posljednji dani bili su prepuni žurbe. Klanje janjeta, škropljenje krvi pod ovratnicima, pa pečenje janjeta i blagovanje sa beskvasnim kruhom i gorkim zeljem. Bio je to posljednji obrok koji je pojeo u svojem nekadašnjem domu. Prisjećao se ostatka te noći, kako je Gospodin prošao Egiptom i poubijao sve prvorođence u svakoj kući, kako je faraon bio izvan sebe i naredio Izraelcima da odmah napuste zemlju. Prisjećao se meteža dok su se spremali i kretali usred noći, ne znajući kamo idu. Kako su spoznali da ih vodi sam Bog. Kako se pojavio stup od ognja noću, koji se danju pretvorio u stup od oblaka kad je izašlo sunce i obasjalo zemlju. Sad je taj oblak stajao pokraj Crvenog mora i Izraelci su uživali u odmoru. Ašer se pitao što će se još dogoditi. Nije dugo trebao čekati. Gledajte, tamo na obzoru, vidite li, čujete li? Glasnik je trčao kroz tabor. Dolaze Egipćani! Ašer i drugi skočili su. Doista, na rubu pustinje vidio se oblak prašine. Čuli su buku približavanja velike vojske. Ašeru je srce snažno zakucalo. Faraon se izgleda predomislio. Dolazila je vojska da ih vrati u Egipat. Mnoštvom je zavladala panika. Gdje je Mojsije, zapomagali su? Zašto nas je doveo ovdje da umremo? Zar nije bilo grobova u Egiptu? Bilo bi bolje da smo ostali robovi u Egiptu nego da pomremo ovdje u pustinji. Ne bojte se, rekao je Mojsije odlučno. Zvuk njegova glasa smirio je mnoštvo. Stojite čvrsto, pa ćete vidjeti što će Jahve danas učiniti da vas spasi. Egipćane koje danas vidite nikad više nećete vidjeti. Jahve će se boriti za vas, budite mirni. Ašer je primijetio da se oblak koji je mirovao pokraj Crvenog mora pokrenuo. Prešao je preko izraelskog naroda i otišao u pustinju. Na kraju se spustio između Izraelaca i Egipćana. Mojsije je otišao do obale Crvenog mora i pružio svoj štap nad vodu. Isprva blag, a zatim sve jači zapuhao je vjetar prema vodi. Ašer je iznenađeno gledao kako vjetar razdvaja more. Posred mora pojavio se suhi put. Krenite, zapovjedio je Mojsije. Bog je pripremio put da pobjegnete. On će se proslaviti nad faraonom i svim njegovim konjanicima. Narod je užurbano krenuo. Vjetar je nastavio otvarati put dok su tisuće Izraelaca stupile na suho morsko dno. Ašer je požurio za drugima po morskom dnu. S lijeve i desne strane stajao je vodeni zid. Stup od ognja osvjetljavao je put. Cijele noći je veliko mnoštvo Izraelaca žurilo na drugu obalu. Kad je posljednji izašao na obalu, čuli su kako dolazi egipatska vojska. Ašer se osvrnuo i vidio kako prema njima jure ratnici prolazom kroz more, a onda se dogodilo čudo. Kotači su spali s njihovih kola, nastao je metež i izgledalo je kao da se pokušavaju okrenuti i vratiti u Egipat. U tom trenutku na morsku obalu je stupio Mojsije. Upravo kad je svanula zora, još jednom je podigao ruku prema moru i vode su se vratile na svoje mjesto. U istom trenutku utihnula je buka egipatske vojske. Konji, vojnici, kola, sve je nestalo pod vodom. Izraelci su zapanjeno gledali i bili su toliko iznenađeni da nisu mogli progovoriti ni riječ.
a onda se začuo silan poklik. Moja je snaga, moja pjesma Jahve. Ašer im se pridružio vičući iz sve snage. Bog ih je spasio.